Evo možemo početi. E, 20 sati je 12.7. E, danas je četvrtak. Evo kao što vidite, već drugi četvrtak u ovim ljetnim danima, iako još nije toliko došlo ono pravo ljeto, jutro se kod nas u Osijeku padala izrazito velika kiša, a e, pošto ne idemo toliko ne putujemo u razne gradove odlučili smo da dva puta tjedno držimo webinare da budemo malo više u kontaktu u toku i kao i svaki webinar snimimo pa će biti na YouTubeu za dan dva sutra sam u Zagrebu u 16 sati na Srebrnjaku ćemo isto održati jedan info sastanak ima jedna nova grupa, njih desetak, možda petnaest novih ljudi, a pošto sam tamo, naravno svatko je dobro došao i jedino što smo stavili malo ranije, takav je bio dogovor, pa tko može neka slobodno dođe tamo i bit će jedan info sastanak. Što je Skyway, kako on funkcionira, kakav je to projekt? Pa kad pogledamo ovu prekrasnu sliku, vidimo jednu futurističku sliku, tako reći sliku iz budućnosti koja postaje sadašnjost i ono što je interesantno je da ćemo se mi uskoro provozati u tim vozilima. Mi smo kao Skyway Capital, znamo da ima u našoj kompaniji u SkyWayu ima više, više firmi, jedni se brinu za proizvodnju, jedni za gradnju eko prezentacijskog parka, drugi je za razvoj pa za reklamu. Pa onda imamo tri kompanije koje prodaju osnivački kapital. Znači za buduće dionice. Mi radimo putem crowdfunding investicije, tako da svatko može investirati u ovaj projekat. A kada projekat zatvori svih 15 fazi, da, danas smo još u 12. fazi, nakon 15 faze će se ići van na dvije vanjske burze. Planirana je na e, Londonsku i Tokisku burzu. Eto pozdravljamo i Mariborčane Borčane i ostale sve vas pozdravljam još jedanput. Nakon toga će naše dionice vrijediti 1 dolar i moći ćemo ih i zadržati, a moći ćemo ih i prodati ukoliko to budemo željeli. Dakle, mi smo dio, mi smo suvlasnici ovoga projekta, a tri kompanije koje se brinu za prodaju ove vrste investicije, to su RSV sistem, inače nam je to i službena stranica koja, gdje se preko tog back office isto može kupiti dionica. Zatim Svig, to je isto jedna kompanija i naša treća Skyway Capital koja je inače ostvarila i najveću prodaju i najviše kapitala je, je sakupila za ovaj projekt. Još kompaniji nedostaje nekih 80 miliona dolara da se završi preostali dio u Tehno parku. To je ona najbrža staza gdje će vozila postizati brzinu i do 500 km na sat. I naravno sredstva se troše i na reklamu, na promociju ovoga projekta. Tako da imamo i jednu informaciju o tome. Sada trenutno u Singapuru se nalazi Viktor Baborin, drugi čovjek kompanije. Nego htio sam samo završiti ovu misao da će uspjeti samo za 2100 ljudi osigurati vožnju u juni busevima, juni bajkovima ili junicar i Skyve Capital će dobiti 700 karata. Mi nas ide 21 osoba trenutno, toliko ljudi je kupilo kartu i ulaznice za park I ja se nadam da ćemo osigurati svima da se mogu tamo provozati. Te karte odnosno ulaznice za vožnju naravno neće se naplaćivati, samo će biti organizirano da tokom dana, to mislim da se otvara Eko Park u 9 sati ujutro, a zatvarat će se u 18 ili 19 sati. I u tom vremenu, dakle, oni će na tom malom dijelu moći provozati 2100 ljudi. E, sigurno da kapaciteti puno veći, nije to razlog, nego radi sigurnosnih mjera, pošto su Specifične ove pruge tu u Ekote parku. Vjerojatno su tako odlučili, a ja očekujem da će biti između 5 i 6000 ljudi posjetitelja, a, a naravno mnogi se i neće željeti voziti. Ali oni koji će imati tu sreću da se provozaju uključite video i mobitele pa nam snimite materijale da imamo svima pokazati, a nadam se da ću ja biti među njima. Kao i uvijek na samom početku, volimo reći nove informacije. Imamo jednu informaciju koja je danas objavljena, službena je. Prekinuta je suradnja sa kompanijom koja je radila do sada, kriptovalutu Skyway Token i Junitski imenovao dva stručnjaka iz holdinga koji će raditi na završetku tokena. Službeno objašnjenje je zato što je nastao jedan veliki problem i to već izgleda prije nekoliko mjeseci. Odavanje nekih informacije koja su najstroža tajna u Skywayu. Dakle, Unitski ne želi sa nikim podijeliti ove informacije što se tiče tehnologije Skyway-a, znači dakle van kompanije, i iz tog razloga ljudi koji rade na tokenu bi trebali znati takve informacije, Unitski to nije dozvolio i završit će svoju kriptovalutu, dakle, sami stručnjaci u skyway -u. Ako pogledamo, to i nije iznenađujući potez Junickog, jer od samog početka je on uvijek naglašavao da želi imati vlastitu proizvodnju, koliko god je to moguće. Vidjeli ste da su kupili one 3D printere, dakle, da vlastite dijelove proizvode. Dakle, što manje da ovise o dobavljačima. Dobavljači će biti jedino sirovina. Dakle, jedan komad željeza, plastike, ne znam, nekog specijalnog pleksigla, stakla ili nečega, a oni žele imati kompletnu proizvodnju. E, zašto to mogu? Prvo zato što će to biti jedan ogroman projekt, tu će više milijuna komada vozila izlaziti e, iz e, proizvodnje svake godine i bit će na na tisuće pa na stotine tisuća kilometara ovakvih pruga i on ne želi da zbog nekih dobavljača koji nisu sposobni ili ne mogu do određenih rokova to rješavati i iz tog razloga želi imati znači sve pod svojom kontrolom i ja ne čudim da evo, žele završiti istu svoju kriptovalutu, koja nije naravno nikakva hića, ništa nije hitno što se toga tiče, jer još uvijek traje proces prikupljanja e, kapitala, i to, to je znači sve još što se tiče u ovih preostalih nekoliko faza, dakle svi, svi 15 faza e, ima sasvim dovoljno vremena. Naravno ne znamo da li će prodati ove tri faze ili neće. Vidjeli ste da je delegacija Ujedinjenih Arabskih Emirata bila. Samo malo ovaj je. Aha, nemam tu sliku. Delegacija Ujedinjenih Arabskih Emirata je bila. I u Ekotekno parku mislim da je to bilo prekjučer, i pet projekata u Emiratima je u završnoj fazi. Evo, znači imamo jedan jednu službenu informaciju. To znači da pet projekata završavaju projekte i oni će ići u izgradnju kako to uslovi, i, i, i vremenski uslovi, i, i papirnate, i dozvole, i sve, bude bilo moguće. Zatim, jedna važna informacija je da planiraju otvoriti kompaniju u SAD-u. Ne planiraju, nego je već otvorena. Više od 50% je sve pripremljeno za start. A zašto SAD? Pa svjetski brudo bruto dohodak je 25% amerikanci ostvaruju u svijetu i oni mogu biti i najveći investitori i da će se i njima, jer znamo da tamo zakon je takav, da amerikanac može investirati samo preko američke kompanije. Dakle, ne može investirati, u njima je zabranjeno investirati u neku drugu zemlju. Ali ako vi registrirate u Americi kompaniju, tamo dobijete sve njihove dozvole i dopuštenja, tada možete prodavati što god želite, dakle sve po njihovim zakonima. I naš sponzor, regionalni kurator za mađarsku Laslo, je jako doprinio o tome, u stvari on je to pitanje i pokrenuo. I uh, ja, on, po njegovoj procjeni najkasnije 9. mjesec će moći Amerikanci kupovati o, ne samo ove dionice, nego naravno ide se na dugoročno, nego i kupovinu ciljanih projekata. I to će, to će samo ubrzati stvari, jer on je siguran da već prvi mjesec mi, mi ostvarujemo negdje oko 10 milijuna dolara prometa kao Skyway Capital, dakle toliko se dionica prodaje mjesečno, a po laslovim riječima, kad sam danas s njim razgovarao, je rekao da očekuje oko 100 do 120 milijuna dolara već u prvom mjesecu samo u Americi. Evo, živi bili pa vidjeli, ako to bude, a to će biti sve mali investitori, Dakle, ne oni investitori koji će ulagati milijone, nego, ne znam, 10, 20, 50, 100 tisuća dolara, jel do 100 tisuća dolara Skyway smatra kao male investitore. Ako to bude riješeno i sve, a po svemu sudeći čim je 50% ostvareno, to onda trebalo bi biti gotovo i to će samo ubrzati sve Trenutno u Ekotekno parku oni su spojeni na gradsku mrežu pa se napajaju putem gradske mreže u Ekoparku i na taj način ide pogon. Onda smo vidjeli jedne vijesti, je Katerinburg, naslov je Metronje Budet, Budet Skyway. To znači da oni žele umjesto metroa pokrenuti sa skywayom inače onaj koji nije još informiran je Katarinburg jedan prekrasan grad negdje u sredini u Rusije znači ako gledamo od Moskve kad idemo istočno negdje tamo u sredini nekih 3000 km oni se natječu za svjetsku izložbu Expo 2025. A Baku i Osaka, to su još dva grada koji će se tamo natjecati. I naravno mi navijamo da Jekaterinburg dobije. Ispravno je reći i Ekaterinburg i Jekaterinburg. Dakle, jedno i drugo, ja sam gledao u Wikipediji, jedno i drugo je isto. I oni žele te teške dionice da se uštedi na metro ako bude trebalo gradit će i metro, ali na tim teškim dionicama gdje god se bude moglo stavit će Skyway, a ja sam siguran kad budu vidjeli da je Skyway pristupačan i puno bolja opcija nego i metro, da ne kažem jeftinija, povoljnija onda će vidjeti da mogu pokriti čitav grad i sve ono što je potrebno. Grad ima, ja mislim, negdje oko mil, skoro 2 milijuna stanovnika, milijun 506, mislim, tako nešto. I e, to će biti jedan projekat od nekoliko milijardi dolara, možda dvije, možda tri milijarde dolara. Uglavnom jako su zainteresirani. Sjećate se da su proljeće ove godine bili gosti, posjetili su Ekoteknopark, pustio sam jedan video o tome. I to će biti jedan odnosno prvi najveći ruski projekt u 11. mjesecu ove godine. Dakle za nekoliko mjeseci će se znati ako je Ekaterinburg dobije, a oni planiraju da će dobiti jer imaju najbolje uvjete i oni žele svoj grad pretvoriti u jedan pametni grad i ubaciti baš Skyway. Što se tiče Skyway-a, Italija, odnosno San Marino, također ima jako velikih potreba i isto je vijest sada, da San Marino isto, oni su bili dva put već, prvo su bili delegacija predstavnici grada, a nakon toga su poslali i stručnjake, najbolje projektante, jedan od najboljih projektanata je bio i naravno kada stručnjaci to vide kako funkcionira, malo se upoznaju sa tehnologijom, tada odlučuju da je za San Marino to možda i jedino rješenje, jer do sada nisu mogli ostvariti. San Marino je grad nekih 35.000 stanovnika, ali vrlo gusto naseljen, dakle mali grad država je u Italiji i ovo će im biti jedna od jedna opcija koja je najbolja za to. Zatim spomenuo sam Singapur. Viktor Baborin u sredini koji je podigao ruku drugi čovjek kompanije i glavni pregovarač za Skyway a pored njega onaj nasmješeni je ministar Prometa Singapura ne moram mislim spomenjati koliko je Singapur razvijen i moderan grad jedna moja kolegica je bila tamo čak i živjela neko vrijeme pa mi je puno pričala o tome i to mi je jedan od ciljeva da posjetim Singapur i oni su ozbiljno zainteresirani za ovaj projekt. A upravo ovih dana je izložba mislim da je danas zadnji dan tri dana traje. I to je isto jedan od jedna promocija i reklama za Skyway. Zatim bio je tu vas sto polj. Istograd. Evo ovo je taj Unicar koji je koje vozilo koje je sada postavljeno i vjerojatno ćemo se i s njim, s njim moći provozati. I sada tražim još jedan, samo da vidim gdje je. Vidim da ga nisam ovdje postavio, ovo je delegacija, unikar, da, turnic, a evo ga, a nije, to je teretni, imam puno materijala ovdje, dobro, naći ću poslije. Da vidimo još, Singapur, problem crypto, ok. Evo, to bi, to bi bilo ovo, informacija za danas. Za ponedjeljak će biti još isto nekih novih informacija i tako da predlažem da uvijek kad god možete poslušate sve, sve webinare jer uvijek se nešto novo događa. Samo da vidim ovdje da Kongres Singapur. Da, ok. Evo, to su te informacije. A ja bih, pošto imamo sada vremena, u sljedećih 20 i nešto minuta da vam kratko objasnim što je Skyway i kakav je to projekt znam da ste me već više puta slušali i sve te informacije pogotovo kada pričate već i znate ali evo imaju oni koji su novi koji slušaju pa da znaju kako je on nastao i zbog čega se nama pružila jedna takva prilika Najveći razlog gospodina Junicko, koga sam već spominjao, on je prvi čovjek kompanije, najveći razlog je gustina, gustoća prometa, pogotovo u gradovima, kada znamo da se ljudi prosječno u europskim gradovima dnevno voze dva sata na posao i, na, i sa posla, a vjerujem da neki puno više od toga. A možda pređu 20-30 km sa osobnim automobilom. Zašto je to? Jer se povećala prodaja automobila, a naravno grad je primao određeni kapacitet. Gradske vlasti država su razvijale, proširivale. Ali naravno ne može se ići u nedogled, a osim toga tu je jedan veliki problem mnogo ljudstvo posebno je to u azijskim zemljama kao što su Vijetna, pa evo i singapur indija indonezija gdje živi nekoliko milijardi ljudi a infrastruktura nije dovoljno izgrađena i znamo da svi moraju putovati a problem nije nikako riješen na zapadu se pokušava na sve moguće načine, ali opet to još nije dovoljno. I stvorio se problem koji nitko nije mogao riješiti. I onda se radi o metro, podzemna željeznica koja je jedno od odličnih rješenja, ali je jedno od najskupljih rješenja. I naravno mnogi gradovi to ne mogu pa trpe i guže. Mnoge zemlje još uvijek imaju staru tehnologiju, vlakovi koji idu možda 50, 60, 80 km na sat, a išli su prije 50, možda i prije 80 godina toliko, i naravno infrastruktura je izuzetno skupa, čak i za održavanje, to je stara infrastruktura, i više nitko normalan u takve stvari ne investira, jer novac neće biti vraćen. I kao što sam rekao, jedan veliki problem današnjice jesu motori sa unutrašnjim sagorijevanjem, dizelski benzinski motori koji izuzetno puno zagađuju našu okolinu, a sa vremenom ako sve bude po planiranju stručnjaka već možda za 30-50 godina će postati nestašica. E sad, ima jedna teorija da postoje određene zalihe nafte, pa će se potrošiti. Druga teorija koju sam čuo, da se nafta obnavlja, ali ja mislim, iako se i obnavlja, da ne može to biti. Ovako, velika potreba danas da to jednostavno mora jednog dana nestati. I naravno, svaki do sada sam govorio svaki ozbiljni proizvođač automobila, a sad ću se ispraviti, moramo reći da svaki proizvođač automobila već razvija električne i druge mogućnosti. Međutim, to će sve opet doći na asfalt i to nije rješenje. A problem zagađenja će još biti neko vrijeme a onda će ljudi se osvijestiti i počet će razmišljati malo da se očisti zrak. Gospodin Junicki je to vidio još prije 40 godina i on je ruski znanstvenik, inače inovator, vodeći je glavni konstruktor, prvi čovjek Skyway grupacije. 40 godina svog života je posvetio skyway pripremama i dobio je puno nagrada na području znanosti, umjetnosti, prometa, prijevoza. Već u srednjoj školi je dobio jednu nagradu za rješenje jednog projekta koje stručnjaci nisu mogli riješiti. Još je 2001. na području Moskve su izgradili jedno gradilište pa su tamo testirali konstrukciju malo ove kotače. Dobitnik je brojnih međunarodnih priznanja i nagrada koje možemo u Ekotehnoparku vidjeti. I svi koji budete tamo vidjet ćete postoji jedan muzej gdje možemo sve to snimiti i pregledati on je stvorio jedan e, novi sistem e, prometa dakle potpuno novu generaciju transporta izgradnja pametnih gradova rješenje problema zagušenja e, luka posebice morskih luka i sada najnovije što su već vidim počeli dosta reklamirati na internetu ja sam malo manje govorio o tome a to je problem i dostave tereta u svemir i povezivanje dakle napraviti jednu veliku svemirsku postaju koja ide oko zemlje i ljudi će tamo istraživati svemir živjeti raditi jer gospodin Junicki je radio u sovjetskom svemirskom programu i ima rješenja i za takve stvari kada pogledamo to je jako široki opseg i puno toga Svaka naša investicija koju investiramo će vrijediti nešto na tržištu. Starta će se sa 1 dolar, a kako bude bilo izgrađeno sve više takvih prometnica pa gradova, pa luka, pa možda dočekamo i taj semirski program, dionice će naravno puno više vrijediti. 20% od neto dobiti kompanije to je sada već i službeno objavljeno, će se dijeliti dioničarima, a to su svaki vlasnik dionice. Znači, koliko dionica imate, bit će jedan postotak, dobivat ćete dividendu jedan podgodišnje godišnje. Dividenda se isplaćuje negdje od trećeg pa negdje do šestog mjeseca svake godine i upravni odbor određuje koliko će to biti. I po moje procjeni, ako imate nekoliko stotina tisuća dionica, moćete imati jednu bezbrižnu budućnost samo sa dividendama. Ali vidit ćemo kako će to ići. <gled> Zašto je podignuo na višu razinu? Dakle, u zemlji obično ide do 9 metara dubine i ugrađuju se ti nosači, armirani beton, to je isto njegov izum. Podignuto gore, od 10 do 15 metara van gradova čak i do 30 35 metara, ali prosječno van gradova će ići oko 15 20 metara. Prvo zato što da se rastereti e, taj promet što se odvija na zemlji, asfaltu, željeznici. Dakle potpuno rasterećenje. Drugo sigurnost. Ova vozila idu uvijek samo u jednom pravcu, dakle nema da se mimoilaze i zato neće biti nesreća što se toga tiče. A treći razlog je spašavanje divljih i domaćih životinja, velika sigurnost, znači vozila neće udariti pješaka, niti bilo koje drugo vozilo u prometu i to je jedan od najvažnijih razloga, a jedan koji isto važan a to je ako je vozilo podignuto, dakle nije na tlu, aerodinamika je puno bolja i vozila troše manje energije. A samim time održavanje ovih vozila su povoljnija. Onda imamo kotače. Kotači su ujedno elektromotori. Takvu sličnu tehnologiju je upotre, su upotrebljavali na onim roverima koje su slali na mjesec i upotrebljava se na električnim biciklima samo naravno ne te kvalitete jer ove električne bicikle i motore koje kupujemo obično jednu ili dvije sezone izdrže i onda počnu ne skvarit se nego jednostavno neisplativo je popraviti pa se bacaju. Sve koje znam, prijatelji koji su kupili tako nešto nisu dugo trajali. Ovi kotači su rađeni vrlo visokom preciznošću sa 2 nanometra tehnologije. Laboratorijski strojevi se rade sa takvom preciznošću, znači za bolnice i određene ustanove. Iz tog razloga Junitski tvrdi da će ova tehnologija biti najpreciznija trenutno u svijetu, najmodernija, zato su i kupili sve one strojeve, a već sljedeće godine se planira kapacitet od 10.000 vozila godišnje, a onda nakon toga će se štancati u milijone primjeraka, ali sve naravno sa takvom tehnologijom. Ekvivalent kada bi ova vozila trošila fosilna goriva, benzin ili dizel, pri brzini od 150 km na sat sa tri putnika, prevaljeni 100 km, potrošio bi 3,5 decilitara goriva. Zahvaljujući tim kotačima i aerodinamici, kada je vozilo podignuto sa tla, koeficijent otpora zraka može biti 0,005,06, a na tlu trenutno najbolje vozilo ne može prijeći 0.2. Dakle, izuzetna velika razlika aerodinamike, a znamo, ja sam još u prometnoj školi učio, u srednjoj, da kada vozilo pređe 100 km, onda počinje ta aerodinamika utjecati izuzetno na potrošnju goriva. Dakle, ako vozite automobil 100 km na sat, možda će vam trošiti 6 litara, ako vozite 150, pa trošit će vjerojatno duplo više. Kategorija vozila su međugradski promet za najveće brzine. Tu smo konkurencija maltene svim vrstama prijevoza, avioindustriji do 2000 km svakako, jer ne morate čekati na na aerodromu, čekirat se, ovdje se ulazi kao da uđete u tramvaj ili gradski autobus, znači čak nepuna minuta ulaz, izlaz putnika. Ta vozila su spremna potegnuti do 500 km na sat, prevesti do 500 putnika, iako Unitski sada radi na tome da ti putnici budu od 6 do 8 i onda se radi laka konstrukcija, i to je najpovoljnija, ali do 500 putnika će biti moguće. Nema ograničenja, dakle na svim kontinentima povezivanje od Barcelone pa do Vladivostoka, to je ne znam, možda 7-8 tisuća kilometara. Gradski, gradskih vozila imamo od 7 do 168 putnika, vidjeli smo Unibus sa 12, pa Unibus sa 48 i Unicar sa 18 mjesta. Oni su svi već smješteni, svi su u pogonu u Ekotehnu parku. Unibike je vozilo koje isto juri 150 na sat, a prevozit će od 1 do 8 putnika. To je zamjena za osobni automobil, za turistički prijevoz, Znamo da će 4.8. Švicarci potpisati jedan takav projekt u Ekotekno parku. to će biti jedno svečano potpisivanje. internetni program, to je slika koju sam htio pokazati pa nisam ovdje našao, je upravo, ima 16 raznih izvedenica gdje mogu prevoziti od rasutog tereta E, mogu tekuće prevo, prevoziti, zatim razne, razne kombinacije, evo ga, sad, sam, e, sad ćemo napraviti upload, Unicont se zove, zato nisam ovdje ni našao jer ga nisam postavio. Unicont je e, jedno teretno vozilo, koje, evo ga, <hlasen> koje prevozi kontejnere. Ovo je slikano prekvičer u Minsku u uredu. Dakle, vidi se baš da je slika. Dakle, onaj svjetski kontejner za što prevoze brodovi. Znači, dva takva vozila će biti spojena i prevozit će te, te kontejnere. Junicki kaže, da on ne želi na velika vrata ulaziti, nego ponuditi postojećim problemima u prometu, u organizaciji luka, u gradovima, ponuditi najadekvatnije, najmodernije i najpovoljnije rješenje. I taj Unicon, znači, prilagođen baš za ovu vrstu. Svi projekti će moći biti opskrbljeni sa vjetro i solarnim elektranama. Mi u Ekoteknu parku imamo takvu solarnu i vjetroelektranu elektranu. Evo baš ću si dati truda pa malo izbliza to vidjeti, poslikati i raspitati se da li je on u funkciji ili je stavljeno onako samo za vidjeti nešto. Ali uglavnom jako mnogo energije će se moći proizvoditi i oko 70% će biti viška električne energije u tim projektima koje se kasnije mogu trošiti negdje dalje. Ne postoji prepreka da li je to uvala mora, kanjoni, rijeka, neke manje planine jer izgradnje se može tako reći svuda, pa čak i u močvarama, u indonezijskim močvarama je najneprikladnije mjesto za izgradnju bilo čega, pa čak i Skyway-a, isto teško. Na ovoj slici možete vidjeti e, ovaj Unicar e, koji je spojen. Svaki taj kupe ima šest sjedala i ovdje ljudi sjede. To su gradski i međugradski e, vozila koja jure 500 km na sat. I jedna tipična stanica slika je uzeta iz projekta Abu Dhabi. Jedna od izvedenica teretnog programa je upravo za standard europalete i vidite kako Viljučkar stavi dvije europalete, upiše se, konfigurira se odredište i ova vozila imaju vlastiti pogon, Imaju baterije koje mogu još 20-30 minuta ići u slučaju nestanka struje. A u slučaju kvara može sljedeće vozilo ga pritisnuti i odvesti u do kraja. Čak i dva nesposobna vozila, jedan koji od nazad gura, dakle može još dva takva vozila gurati ispred sebe. Ali koristit će se opcija pregleda i nalaženje kvarova, a dronovi će biti osposobljeni da dođu na mjesto kvara i da otklone neke kvarove ili ako treba znači i ljudstvo. Da nastavimo sa izgradnjom projekti u Urugvaju gdje možete vidjeti u jednom kanjonu rijeke kako se izgradi jedan tako fantastičan projekat. A znamo da ceste tamo, Kolumbija, urugvaj Ekvator i tako neke te južnoameričke i američke zemlje imaju veliki problema, imaju mnogo džungli pa i sam Brazil, a jednostavno infrastrukturu niti imaju novaca da se to izgradi niti im se to isplati, a Skyway nudi puno, puno jeftinije rješenje. Jer neki vijadukti, tuneli, znamo koliko to košta i znamo koliko vremena je potrebno za to. Evo tu su vozila, Unilet, to je taj kao mali mini Unibus, pa zatim veliki Unibus, pa Unibike, to su sve žive prave slike. Ovo nije prava slika, ovo je samo jedna vizualizacija vozila koje juri 500 na sat, ne zagađuje ništa, ne udara u životinje, dakle i ostavlja prirodu onako kakva je. Primjer za luke, tu možemo spomenuti da je dovoljno nekih 17 sati za istovar, a vidjeli smo onu sliku kontejnera ima i video snimka na koji način se to radi. Tako da brodovi u tim velikim lukama ne moraju čekati 20-30 dana na utovar i istovar jer se to može obaviti tako reći, u dva dana. Cijena koštanja SkyVea u odnosu na klasičnu željeznicu, željeznicu, pa kamionski promet, pa metro i na modernu željeznicu koja je ide sa tehnologijom magneta. Isto tako za očuvanje okoliša, Skyway ima najveću prednost, za cijena održavanja istoga je Skyway u prednosti i što se tiče sigurnosti, Skyway nudi najbolju sigurnost. Skyway je prvi puta predstavio nekoliko vozila, Unibus i Unibike i jednu maketu. U Berlinu 2016. godine, a sada 18.9. ćemo opet ići u Berlin da vidimo što se za dvije godine sve dogodilo. Mi ćemo istina u Minsku vidjeti sve to uživo i na dijelu, što bi se reklo, u vožnji, u realnoj vožnji, ali nećemo u Minsku vidjeti vozilu koje ide 500 na sat, to će biti predstavljeno baš u Berlinu, 18. do 21. Tako da organiziramo i Berlin. Od Berlina pa do Indonezije, Indije, Bjelorusije, Rusije, pa Abu Dhabija, odnosno Dubaj, ovo je baš u Dubaju bilo, je bilo mnogo predstavljanja i na mnogo sajmova su bili, evo danas su na baš u Singapuru. Evo, ovo je Singapur, jel? To smo vidjeli tu sliku. A zahvaljujući ovom predstavljanju u Dubaju je kompanija eh, jednoj grupi investitora prodala jednu fazu od 25 milijuna dolara i vidit ćemo što će biti još sa preostale tri faze. Danas sam dobio opet potvrdu da su tada htjeli kupiti, otkupiti sve faze, ali Junicki nije dao i to je istina, to nije bila šala. Međutim, da li će se Junicki predomisliti da se ubrza ili će čekati da Amerikanci kupuju sada od 9. mjeseca. Vidjet ćemo, iskristalizirat će se 5.8. kad nam bude držao predavanje u Minsku. Inače u hotelu Peking, odnosno Beining, tamo će biti seminar od 11 do 15 sati. Ako netko nije još kupio kartu, 25 dolara kupite si u back office -u da ne ostanete, jer samo 600 karata, a to će se brzo prodati uglavnom emiračani su zainteresirani i pet projekata treba tamo ići evo vidite koliko znači ulaganje u jedan takav svjetski sajam gdje je bilo iz ne znam stotine zemalja posjetitelja Eko u Marini Gorka, 65 km od Minska, nekih 35-45 minuta vožnje automobilom, po besplatnoj autocesti, u Bjelorusiji ne naplaćuju autoceste, zato što je to njihovo, a strancima daju isto valjda gratis. Na 35,8 hektara je izgrađen taj veliki ekotehnopark, i ovdje u produžetku će još biti dionica još 16 pa još 22 km, ukupno 40 km da se može raditi testiranje. Iako, evo čuo sam da u Emiratima će isto biti znači, brza pruga koja će biti i prava, dakle vozit će se ljudi, ali isto tako i za prezentaciju će služiti na tom drugom ekofestu, na prvom nismo ni bili, tada još ništa nije bilo izgrađeno, ali na drugom su puno toga pokazali. Evo jedan Unicar za teretni program, pa jedan unibus sa 12 mjesta, 12 stajačih i dva sjedeća, ukupno 14. To ćemo sada ponovo vidjeti, a mislim da ćemo se i voziti. Ovo je Unibike i sa dva mjesta je bilo gdje možete sami e, okretati pedale pa proizvoditi električnu energiju i s time voziti se do 60 km na sat, ali uvijek možete uključiti pogon električni i onda on ide dalje. Dakle, jedna zamjena za osobni automobil. Ako poželite, moći ćete kupiti takav Unibike i voziti se kako će se graditi dionice već za nekoliko godina će biti puno izbora jer će se širiti. To je UniCar koji je sada postavljen u Eko parku sa 18 sjedećih mjesta. Evo, ja se nadam da ćemo se s njim provozati. E, ima dosta projekata. Kompanija je potpisala ugovore u, za predugovore i ugovore preko 100 projekata širom svijeta, od Budimpešte pa Australije, <gled> Indije. U Indiji je prva, <gled> su prva tri ciljana projekta potpisana, pa do Emirata gdje je potpisan ugovor za ciljani projekt izgradnja, ekoloških kuća, odnosno ekoloških gradova. U Indiji je jako velika potreba, Indijci su napravili jedan plan, prostorni plan za cijelu Indiju, namjeravaju pola milijarde ljudi staviti u te pametne gradove i zato se tamo vidi jedan veliki interes. A osim toga Indija i 4,5 milijuna kilometara raznih puteva, cesta žele izgraditi i razviti se u jednu, žele postati najjača ekonomska sila, a ne mogu bez modernih gradova i modernih puteva. U Emiratima u Abu Dabiju znamo da ima jedan projekt od milijardu i pol dolara, a to je izgradnja i povezivanje tih zgrada i pametnih gradova. Po projektima oni mogu biti udaljeni jedan od drugoga do 2000 metara a jedina kompanija na svijetu koja može tako nešto ponuditi je trenutno Skyway. Zatim isto u isto Indiji, na sjeveru Indije, rezidencija Dalai Lame, povezivanje sa Kangra aerodromom. Tu znamo da je projekat vrijedan 30 milijuna dolara, 42 junibusa. Predviđeno zato oni će se iz Bjelorusije, kada projekt bude završen, prenijeti u Indiju i tamo montirati, a kasnije će se proizvodnja proširiti na države u kojima bude više takih projekata. Evo, Brazil, još nemamo informacije gdje, Urugvaj: Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, u Kazahstanu 3, Italiji 2, odnosno sad San Marino, Njemačka, Švicarska, Turska, Argentina, Evo San, odnosno Švicarska i Argentina trebaju potpisati sada 4.8. Argentina taj teretni program, a Švicarska turistički program. Navodno Švicarci odmah će isfinancirati sve da se ubrza i projekt i proizvodnja i naravno onda ide montaža. Evo, e, ovo govorim već od drugog mjeseca da 2018. kreće izgradnja ciljanih projekata. Ja se nadam da ćemo imati neke podrobne informacije sada 4. i 5. 8. u Minsku i u Marini Gorka, pa ćemo onda promijeniti tu sliku i stavit ćemo gdje se gradi i gdje će se graditi. Znam da je Australija skroz gotova i Emirati, i Indija, Indonezija, sve isfinancirano. Evo, čekamo službenu informaciju. Neslužbenih ima mnogo, ali znate da volimo službene informacije, jer one su službene, a neslužbene mogu sadržavati puno toga što nije službeno. Imamo i pakete, pa ću kratko i predstaviti. Svako ko se registrira u Skyway Capital, besplatna registracija, moj prijedlog je da se odmah postave osobni dokumenti. Oni koji su u EU postave osobnu iskaznicu, prednju i zadnju stranu, a oni koji nisu, oni trebaju i jedan dokaz o adresi prebivališta, dakle neki račun od režija, od telefona, struje, osiguranja ili nešto slično. Inotrans paket, 1000 dolara košta, 45.000 dionica ćete imati. Ako ga drugi put kupite, dobit ćete 55.000, a treći ili više puta u ovoj 12. fazi donosi vam svaki put 65.000 dionica. Postoji jedna akcija za nove investitore. Svaki onaj koji se registrira i kupi paket u roku od 7 dana, dobit će još 5, pardon, 10% dodatnog bonus dionica. Dakle, još 4,5 tisuće dionica. Brzi start paket ide na dva mjeseca po 300 dolara, 21.000 dionica. Ako oba dvije rate platite u istom danu, da ne prođe 24 sata, dobit ćete još 6.000, imat ćete 27.000 dionica. Ako imate malu djecu koja nisu punoljetna, bez obzira da li godinu ili 17, možete kupiti jedan od ova dva ili oba dva paketa na njih. Prvi trebate upisati kod sebe u vašem back office napraviti verifikaciju i nakon toga imate paket od 65 dolara mjesečno na 9 mjeseci i dobijate 26.325 dionica. Ako kupite paket od 150 dolara mjesečno, na 9 mjeseci 67.500 dionica. Uvijete, toga imate sve i na našem jeziku web ured ili back office ili nalog. Neko me je pitao, nije znao šta je back office, nije znao šta je web ured, pa sam morao na neki način objasniti što je to. I, evo, normalno, to su sve pojmovi, ako se ne susreće sa time. Jav, back office, to je naša web stranica, naš ured, naša kancelarija gdje možemo kupiti pakete, pratiti koliko imamo dionica, pratiti našu grupu, gledati naš bonus, sve informacije i sada dostupne na hrvatskom jeziku. Imamo premium dionica od 5000 dolara gdje dobijete 300.000 dionica, za 10.650.000, za 25.000 dolara 1.675.000 i za 50.000 dolara 3,5 milijuna dionica. Ovo su jednokratni. Ako želite na rate, za 5000 dobijete 3.250.000 i to ide na 10 rata po 5.000. 10 rata po 2.500 dolara je 1.550.000, 10 rata po 1.000 dolara 600.000 dionica, 10 rata po 500 dolara 275.000 i 10 rata po 200 dolara dobije se 86.000 dionica. A ako se odlučite prve dvije rate platiti odjednom, dobit ćete dodatnih 10.000. <gled> Za 10 rata po 100 dolara dobijate 40 tisuća, za dvostruku prvu dodatnih 5000 dionica. Senior paket 10 rata po 50 dolara, 17500 i 2500 za dvostruku ratu. I 10 puta po 25 dolara, to je najmanji paket na rate, dobijate 7750 plus 750 ako ste prve dvije rate uplatili odjedno za one koje članove koji su ostvarili bonus širenjem reklamom drugim investitorima mogu dobiti specijalne četiri paketa od 1800 dolara 1400 i 250. Postoji jedna mala tablica u tablici možemo izabrati pakete jednokratne, ovo nije na rate, već od 15 dolara, 30, 50, 130 i tako do 150 tisuća dolara. A ovdje se mogu vidjeti koliko je to broj dionica. Rekao sam, kompanija planira izaći na dvije svjetske burze, a to je Tokio. Inače, kompanija je 2014. godine osnovala dva holdinga, izdali su 400 milijardi dionica, od toga 133 milijarde idu na ove dvije burze, a 49 posto je prodano malim investitorima. Koliko će se trgovati, koliko će se prodati, koliko će kompanija, koliko mi. To je jedan veliki upitnik. Vidjet ćemo, ali moj prijedlog je nemojte prvim danima prodati za 1 dolar jer može se za 7 dana okrenuti i biti svašta. Naravno, rizik svako snosi sam. Ako padne ispod dolara ili ako dođe na 5 dolara za 7 dana, na to nitko ne može utjecati. Svako odlučuje da li će prodati kada ili ćete ih zadržati u sljedeći 20, 30, 50 godina, ostaviti u nasljedstvo vašoj djeci, unucima, pa će i oni imati dakle, dionice. Evo, u 2018. godini možda ćemo samo još nekoliko mjeseci imati ove dionice za kupovinu, jedna šansa, ali za 1 dolar će uvijek biti na svjetskim burzama, tako da nitko neće zakasniti, pitanje je samo kada i u koje, po kojoj cijeni ih možemo kupiti. 20 sati i 59 minuta, ja vam se zahvaljujem na vašoj pažnji, na vašem strpljenju, bilo mi je lijepo sa vama, nadam se da sam vam pomogao u vašem radu, želim vam puno uspjeha i e, želim vam još mnogo dionica, da ih imate i da ih zadržite dugoročno, a da vadite samo za sebe dividendu. Evo, sve najbolje, ugodnu večer i čujemo se jednom drugom prilikom. Laku noć.